Evo, htjela sam vam se ja predstaviti stihovima, mada je to vrlo teško nakon naše posredinke koja nam je tako lijepo vodila ovo pjesničko druženje, iako smo je stvorili vrlo teške uvjete. Evo, ja ću pokušati, makar je posljednje teško. Svi ste vi pjesnici moji, pa da li mi znate reći zašto nam stihovi i osjećaj teku kroz stihove i riječi? Ponekad mi se čini kao da je neko drugi olovkom nešto narisao i umjesto mene na papiru pjesmu napisao. Ponekad zavolim pjesmu nekoga od vas kao da je rođena moja, a stihovi se nekako isprepliću u novu pjesmu bez kraja. Širi se to pjesničko blago, raznose se emocije svemirom, koji je jedna velika težnja za duhovnim mirom, ljubavlju, ljepotom i onim kreativnim nemirom. Evo, to je od mene za kraj. Uz još jednu veliku zahvalu našoj Kostadinki Velkovskoj što je došla ovdje, uz veliku zahvalu našem gospodinu Garbinu koji je s nama i suorganizator i koji nam je puno pomogao. Ja ću vam reći sad nekoliko riječi o ovom kako će ići dalje, pa ćemo onda još malo dati riječ gospodinu Garbinu. Ovdje s nama je gospodin Avram Janković, naš slikar, koji će vam, kad bude sve gotovo, obratite mu se svakom predstavniku udruge, dati po jednu sliku za udrugu. Još vam moram reći da je ovdje s nama i gospođa Ana Kvesić koja nam je sve ovo snimila, pa ko bude želio može s njom dogovoriti da kupi CD ili kazetu. Na kraju, evo, zahvaljujući našim suorganizatorima, imamo ne samo domenak, nego imamo ovdje i tamburaše koji će nas nekako lijepo razveseliti. A ima još nešto što je važno. Naime, gospodin Garbin nije pjesnik, ali on vodi jednu udrugu koja dijeli po svijetu ljubav. A tu ljubav on pokušava potaknuti u nama svima kroz određenu meditaciju. Pa oni koji žele poslušati njegovu meditaciju, da vam pokaže kako bi vi to trebali kod kuće sami raditi i primati i davati ljubav, evo, možete naučiti i takvu jednu tehniku koja će vam naravno pomoći i da se ljubav osjeti u svim vašim stihovima kasnije. Evo da objasnimo što znači ta koncentracija meditacije. Jer ako vi želite vidjeti jedan lijepi program na televiziji, vi ćete tražiti jednu emisiju, jedan kanal koji daje tu lijepu emisiju. Nećete tražiti tamo gdje su radovi. Dakle, mi u našem organizmu možemo birati. Evo tu je tajna meditacije. Možemo birati. Da li ćemo živjeti u nemiru, u strahu, u očaju, u tuzi. I nažalost većinom ljudi to zna kako će to živjeti. Ali širi se ta informacija, ako ti hoćeš biti u miru, u svojoj kući, na radnom mjestu, za vrijeme spavanja, samo malo, Amiko, samo malo. Kad spavaš, da li hoćeš biti u miru, da ćeš biti u miru sa svojom obitelji, sa svojim susjedom, na radnom mjestu. Imamo mi taj centar energetski, jer to je vibracija. To je vibracija.
kao svaki kanal televizije ima svoju valnu dužinu, mi imamo svoju valnu dužinu gdje ćemo biti u miru. Neće nas srozati ni strah, nikakvi, niti tuga, niti neka nesreća. Nesreća će biti, ali neću ja sudjelovati u nesreći. Ja ću sudjelovati u sreći. Evo, to je vrlina, to je ono što nam je naš nebeski Otac darovao. Biranje, mi možemo birati da li ćemo biti u miru ili u nemiru. Evo, mi nudimo svakome kako ćeš biti u miru, u ljubavi, ali će onda i tvoje dijete odrasti u ljubavi i dalje prenijeti ljubav na svoju djecu, na svoje unuke i tako dalje. Genealoško stablo postoji. Mi smo žrtve naših predaka. To piše u Bibliji. Nažalost, nisu nam objasnili što to znači. Kako možemo mi ispaštati nešto što su naši preci iskrivili? Nisu nam objasnili. Nemamo vremena objašnjavati po tankosti. Evo, možete doći, nama ćemo vam sve objasniti. Ali sada ćemo za one koji nisu nikad pokušali se koncentrirati u srce, a to nije srce mišić koji je na levoj strani, ono dobiva signal, elektromagnetski dobiva od energetskog srca. Evo, to je stara, drevna kineska medicina. I sve drevne nauke nas uče. Nažalost, naši liječnici nisu nikad išli se pitati od kuda dolazi taj mišić, taj impuls elektromagnetski. Oni mjere, imaju elektrokardiograme, imaju svakakve aparate za mjere. Ali nisu se pitali kad je srce nemirno, od kuda mu dolazi taj nemir. I onda ti daju tabletu da će ti ispraviti taj nemir. Ne, neće tableta ispraviti. Ti imaš tu moć na sebi da ispraviš. Ti. Ali treba znati. Treba da ti neko kaže. Ako ti ne kaže, ti si u nemiru, ti osjećaš taj nemir i ne znaš kako ćeš izaći iz toga. Evo, mi ćemo te naučiti kako ćeš biti u miru sa sobom i sa drugima, sa životinjama, sa biljkama. Biljka te sluša. Ako ti ne šalješ ljubav, ona ti odgovara. Maca ti odgovara, pas, sve životinje, ako ga ti pogladiš. Gospodine Garbin, ovo je lijepo što ste govorili o našim srcima, našim osjećajima, o meditacijama, o razmišljanjima, ali mi smo toliko konzumirali puno poezije da ovo vaše zanimljivo predavanje bilo bi zgodno ga čuti u jednom drugom ambijentu, u drugom okruženju. Hvala lijepa. Kluke u čežnji, daljine, daljine, u srcu dahu, planine, planine, malena mjesta srca moga, spomenak braća i mockoga, i pljesak slavna šestopera, i miris, miris kalopera. Idemo! Tamo, tamo da putujem, tamo, tamo da stare basne, da mlijeko plave,
bajke sasnem, da više ne znam sebe sama, ni dima, bola u maglama. Jo! Tabor, tamo da putujem, tamo, tamo da tugujem, tamo, tamo da putujem, tamo, tamo da Hvala. Hvala.